Pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o najčešćim uzrocima zašto vi imate glavobolje i veliki broj vas će zapravo ostati šokiran. Vjerojatno vi niste znali, ali u nekim klasifikacijama glavobolja praktično postoji 150 vrsta glavobolja. Dakle, to je zapravo nevjerojatno, međutim određene vrste glavobolja koje ću vam malo kasnije nabrojati u emisiji su jako učestale recimo od nekih drugih vrsta glavobolja. I mi zapravo kada govorimo o samim glavoboljama možemo govoriti da glavobolje kao takve dijele se na primarne i sekundarne. Primarne glavobolje nisu posljedice nikoga drugog stanja, to je jednostavno samo stanje vašega tijela, dok recimo sekundarne glavobolje imaju zaseban temeljni uzrok poput ozljede glave ili recimo nekakvih drugih vrsta perspektiva. I ono što se zapravo događa, jedan od najčešćih uzroka zašto vi imate glavobolje, biti će prije svega nešto što mi nazivamo bolesti sinusa ili sinusne infekcije. Apsolutno prehlade, vrućice, recimo infekcije grla jako često uzrokuju ovu vrstu perspektive. Isto tako morate razmišljati i ovo se zapravo događa velikom broju osoba. Vi ukoliko imate dugotrajan sjedeći položaj i značajno napežete recimo mišiće u vašoj vratnoj kralježnici, posljedica dugotrajnog sjedećeg položaja, loše gibljivosti tijela, premalo vježbanja, vi imate značajno potencirano veću šansu da razvijete glavobolje. Isto tako, ako imate recimo sjedeći način života, još ako većinu vremena dakle, gledate u monitore, mobitele, kompjutere i slično, upravo ovo naprezanje vaših očiju može potencirati da razvijete glavobolje. Dakle, problemi sa posturom, problemi sa dugotrajnim sjedanjem, apsolutno problemi vezanih uz naravno gledanje u monitore. Dalje, što se velikom broju osoba događa, specijalno u ženskoj populaciji. Postoji nešto što se nazivaju migrene, što su jedni od najučestalijih naravno glavobolja, puno puta ove vrste problema dolazi radi hormonalnih promjena. Dakle, kad imate menstruaciju, predmenstruacijske simptome, oni često uključuju same glavobolje, ili ako ste recimo u menopauzi, predmenopauzi, postmenopauzi, to sve mogu upravo hormonalne promjene uzrokovati glavobolje. I dalje kada govorimo o glavobolju, određene vrste alergije na hranu, određeni nedostatak minerala i vitamina, kronični stres i anksioznost, poremećaj spavanja, apsolutno dehidracija, određene vrste namirnica itekako mogu vama potencirati ovu vrstu problematike. I vodite mi računa isto o nečemu. Dakle, veliki broj vas konzumira izuzetno velike količine kofeina dnevno. Mi kada razmišljamo o zdravom unosu kave, ili namirnica koja u sebi imaju kofeina, ne smijete prebacivati recimo dvije male šalice po 1 decilitar crne recimo turske kave dnevno. To je optimalno čak i u nekim situacijama i zdravo, međutim veliki broj vas uzima velike količine kofeina svaki dan. Dakle, prekomjerna količina kofeina u kavi ili napicima vama potencira dakle, razvoj glavobolja. Isto tako morate razmišljati o određenim vrste lijekova kao što su ibuprofen, aspirin, oralni kontraceptivi uzrokuju glavobolje. Jaka svjetla i glasna buka, apsolutno određene vrste ozljeda i čak osobe kada recimo prekomjerno vježbate, čak i u nekim seksualnim odnosima, vama se u tom trenutku značajno potenciraju dakle, razvijanje glavobolja. Dakle, rekao sam veliki broj vas, isto tako osoba nije svjestan da lijekovi, ne samo ove što sam nabrao, je puno drugih lijekova, vama potencira razvijanje glavobolja i vi se nikako ne možete riješiti. I onda kad dobijemo dakle, tu ogromnu količinu kroničnog stresa, recimo to kroničan umor, imate kroničnu nesanicu, sve te glavobolje idu u puno goru perspektivu. Ono što se zapravo događa u najčešćim glavoboljama, govorimo apsolutno o migrenama, govorimo o glavoboljima koji se nazivaju glavobolje tipa napetosti, klaster glavobolje, govorimo o nekim glavoboljama koji se nazivaju glavobolje vezane uz prekomjernu upotrebu lijekova, apsolutno glavobolje koje se nazivaju sinusne glavobolje, pa imamo glavobolje povezane sa kofeinom, menstrualne glavobolje, i razno razne određene vrste glavobolja koje se puno puta manifestiraju. Dakle, u našem tijelu imamo dakle, potencijalan razvoj čak 150 vrsta glavobolja, neke su češće, neke su puno manje dakle, učestalije. Međutim, mi kada govorimo o glavoboljama, dakle, govorimo da se uvijek sa promjenom načina života i ako shvatimo zapravo što se to događa, možemo izuzetno lako riješiti. Puno puta te glavobolje su vezane uz kronični nedostatak minerala i vitamina, to ću vam neka drugi puta pričati u nekim drugim emisijama kako jednostavno uz kvalitetne nutrijente riješite vaše glavobolje na potpuno prirodan način. A ovo su najglavniji i zapravo potencijalni uzroci zašto vi imate glavobolje redovito. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koji sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa potpuno besplatno
da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas je radi na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite za druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, WhatsAppa ili sličnih takve medija ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas drage vole liječiti i savjetovati naravno na engleskom jeziku.